a jedna od dobrih, možemo reći da će više ljudi ovo proljeće se vratiti polju i onaj mali dio svojeg zemlje će obraditi i zasadit će nekakve biljke, a to znači da će možda opet osvijestiti one elemente koji su nam potrebni za zdrav i uspješan život. Vatra, voda, zemlja, zrak. Mi smo zasadili evo male presadnice. Da bi to uspjelo, potrebno je da imaju svjetlost i toplina, to je zapravo element vatre. Baš kao i biljke koje trebaju tu vrstu života, tako i čovjek. Znači nemojte se susprezati da ne izađete ovih dana na sunce, pokupite malo energije vatre. Boraveći na suncu ne samo da dobivate toplinu, izvor D vitamina i svega što trebate, već je i to prvenstveno čisti zrak kojeg nikako ne možete imati ako ste samo kod kuće.